Još malo pa je Božić. Vrijeme leti. Time flies. Paradise. Paradise. Rajčica. Ček, kaj? Paradajz dolazi iz njemačkog. Oni kažu rajska jabuka za tomato. A onda iz toga dolazi rajčica. A u engleskom je tomato jer su to ime preuzeli od američkih indijanaca kad su otkrili tu biljku. Da, paradajz je biljka novog svijeta. Tomato, tomato. Uglavnom, prošli tjedan sam s Karlom bio u Rovinju. Bilo je savršeno. Karla se doduše nešto naljutila, ali ništa strašno. Sve je to normalno. Ovaj put ja faka nisam bio kriv za to. Al fakat. Rovinj je nekad bio grad na otoku, dok nisu zatrpali kanal koji ga je odvajao od obale. Taman valjda tu negdje gdje sjedimo je bio rub tog otočića. Iza Karla je bilo more. Rovinj ima specifično more. Puno je meduza. Teško se vide i ne peku, ali ih osjetiš kad plivaš. I Karla kaže da je more tu manje slano nego drugdje. Nekad davno sam pročitao da u oceanu ima ekipe koja se kad plovi orijentira po slanoći mora. Zvuči nategnuto, ali ko zna. Doći ću tu sljedeće ljeto i čudit ću se kako je sunce nekad zalazilo puno južnije. Tamo odmah pored onog otočića. I bit će mi vruće i uživat ću. Bar se nadam, nikad ne znaš. Bilo je savršeno. Sve je ovo samo sjećanje. Sad sam u Zagrebu i radim na ovom videu. Još malo pa je Božić. Vrijeme leti.